Značaj malih i srednjih poduzetnika za svaku ekonomiju izuzetno je važan. Hrvatska u tome nije izuzetak, no mali i srednji poduzetnici u razvijanju svojih poduzetničkih ideja trebaju potporu. Stoga Ivan Štefanić, direktor Tera Osijek, predstavlja projekt Promo Budi uzor. Projekt Promo Budi uzor je projekt koji ima veoma jednostavan zadatak, promicanje poduzetništva u Republici Hrvatskoj, i to nema kar kakvog, nego poduzetništva koje je temeljeno na znanju i tehnologiji, koje je konkurentno i održivo. Relativno jednostavno za reći, no provesti to u djelo i promovirati poduzetništvo nije jednostavno, jer Hrvatska sudjeluje u istraživanju Global Entrepreneurship Monitor od samog početka i nalazi su od samog početka sasvim jasni. U Hrvatskoj se rijetko pokreću novi poslovi, još rjeđe iz prepoznate prilike, češće iz nužde. I upravo to je cilj projekta, preokrenuti taj negativni trend i pomoći ljudima u donošenju utemeljenih odluka. Definitivno poduzetništvo možemo promovirati na različite načine, no ako im objasnimo koje su prednosti i nedostatke, ako im pružimo potpunu i pouzdanu informaciju o tome što sve trebaju napraviti da bi bili uspješni u poslovanju, tada je to prava promidžba poduzetništva. Mi smo u okviru ovog projekta napravili veliki napredak. Uspjeli smo godišnje u projekt uključiti 150 polaznika. Oni u okviru projekta imaju prilike vidjeti kako to rade iskusni poduzetnici, mogu se sami okušati u pisanju poslovnih planova i za to im stoji na raspolaganju opsežna potpora. U okviru projekta je razvijena aplikacija za pisanje poslovnih planova. Napisan je priručnik koji objašnjava kako aplikacija radi i zašto se radi to što se radi u aplikaciji. U konačnici jednom napisani poslovni plan mogu provjeriti izračunom pokazatelja i usporedbom s drugim poslovnim planovima. Za one najbolje, definitivno, pored pisanja poslovnog plana stoji na raspolaganju i prezentacija u finalu natjecanja u kojemu najbolji imaju priliku osvojiti vrijedne nagrade, dodatnu edukaciju koju osiguravaju naši sponzori i besplatnu inkubaciju u inkubatoru Studos. U okviru projekta Promo Budi uzor promicanje i trening poduzetništva radimo po konceptu I3P. To znači inovativno poduzetništvo na treću, u kojemu obrađujemo 3 bitna sloja za uspješnost svakog poduzetnika. Većina poduzetnika se usredotoči uvijek samo na ideju. Inovativni proizvod je apsolutni preduvjet uspješnog poslovanja, no taj inovativni proizvod mora biti kvalitetan, pouzdan i mora zadovoljavati još jako puno toga da bi bio konkurentan i da bi poslovanje bilo održivo. No to je samo jedan sloj inovativnog poduzetništva. Druga bitna stvar koju obrađujemo u okviru koncepta je inovativni poslovni model. Imamo jako puno ljudi koji imaju suvenirnice i apsolutno ovise o lokaciji koju su odabrali. No takvi kvalitetni proizvodi mogu doživjeti mnogo bolji uspjeh na tržištu ako se odluče za internet trgovinu. Internet trgovina može učiniti potpuno suvišnim otvaranje dodatnih trgovina i dizanje fiksnih troškova. Ukoliko se više poduzetnika udruži i zajedno napravi zajedničku internet trgovinu, tada snižavaju fiksne troškove i bivaju učinkovitiji u financijskom smislu. Dakle, inovativni poslovni model ili način na koji se zarađuje novac je gotovo jednako važan kao i inovativni proizvod. Kako sudjelovati u projektu? Sudjelovanje u projektu je relativno jednostavno. Posjetite internet stranicu Tera Technopolis, www.tera.hr, pronađete Promo Budi uzor i prijavite se za sudjelovanje. Svi oni koji su se prijavili za sudjelovanje mogu se registrirati u aplikaciji za izradu poslovnih planova koje će im pomoći u pripremi poslovnog plana koji je potpuno razvijen i odgovara većini bankarskih institucija u Republici Hrvatskoj. Projekt sufinancira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda u iznosu od 293.392 kune. Ukupna vrijednost projekta iznosi 312.246 kuna.